S obzirom na arheološki lokalitet Salone i značaj tog grada, u antičkoj povijesti Solin je savršen izbor za domaćina Međunarodnog kongresa povijesnih gradova. Uz predstavnike hrvatskih povijesnih gradova u kongresu sudjeluju predavači turističke i arheološke struke iz Jordana, Italije, Egipta i Krakova. Imamo preko 150 sudionika ove godine. Mahom su se prijavile turističke zajednice, jedinice lokalne samouprave, muzejske institucije, vodiči, agencije. Dakle, svi oni, kao što sam rekla, akteri, upravo oni koji su ključni za razvoj tog kulturnog turizma, za očuvanje i zaštitu i prezentaciju kulturne baštine. Solin je iznimno bogat povijesnim lokalitetima, ali nažalost nisu dovoljno dobro iskorišteni. Moramo dodatne snage uprijeti u tom segmentu, u tom dijelu i povezati sve sinergijski faktore, a to su konzervatori, arheološki muzeji, Ministarstvo turizma, lokalne zajednice, regionalne zajednice, ne isključuju ni županije iz toga svega, kako bi na neki način kroz ove sajmove koji se događaju po Europi prezentirali i tu ponudu turističku, jer to uistinu malo tko može ponuditi. Kliška tvrđava je brojnim ulaganjima došla na veći nivo u odnosu na druge lokalitete koji se nalaze na ovom području. Kad na razini politike donesete odluku da je to strateška stvar za vašu općinu, vaš grad, onda to ide u pravom smjeru. Kad je to nešto što je dosta godina bilo percipirano kao trošak, kultura kao trošak, što ćemo ulagati u to, onda je tu problem. Mi smo to definirali kao naš strateški projekt i zato se tu dobre stvari događaju. I još smo mi tek na možda trećini puta što namjeravamo, ali kad dođemo do situacije koju želimo, u Klisu će biti godišnje 300.000 posjetitelja tvrđave. Grad Solin ne upravlja arheološkim lokalitetom Salonom, već muzej grada Splita i arheološki muzej. Ninčević ističe kako nije zadovoljan dosadašnjim radovima na promidžbi ovog lokaliteta. Nismo zadovoljni kako se Salona razvija u smislu turističkih potencijala, jer ona je još uvijek po nama nedovoljno iskorištena. Ono što mogu reći, naravno, u tom jednom dogovoru i sinergiji i prepoznavanju i od strane grada Solina, pa županije, pa imamo potporu i grada Splita, vjerovatno ćemo na sjednici vlade koja će biti u Splitu početkom svibnja mjeseca istaknuti i taj problem, uvjetno rečeno problem Salone, odnosno da se Salona izdigne kao jedan projekt, nacionalni projekt od iznimnog važnosti za Republiku Hrvatsku. Ovaj kongres pridonosi promociji Hrvatske na turističkoj karti Europe i svijeta. Mi našu kulturnu baštinu koju imamo, koja je uistinu jedinstvena, koja je bogata, s kojom se možemo ponositi kao rijetko ko na ovome svijetu, moramo valorizirati na način da je valoriziramo i kroz turizam, jer ta kulturna baština upravo ima priliku da se iskaže i da nama da na vrijednosti i povijesnoj, a naravno i ekonomskoj, danas kroz turizam, i to nam je najveća prilika. Mi trebamo samo pričati našu priču, trebamo se predstaviti svijetu ono što jesmo, trebamo se predstaviti koliko smo stari, zašto smo stali, zašto se toliko velikih sila, interesa uvijek vezalo za naše područje u ovom dijelu Europe i po tome smo jedinstveni. Ne trebamo kopirati nikoga, ne trebamo izmišljati nešto novo ili treće, trebamo se samo ponositi ono što imamo i trebamo adekvatno to prikazati. Konferencija je namijenjena ključnim ljudima u upravljanju povijesnim gradovima od jedinica lokalne samouprave, turističkih zajednica, predstavnika kulturnih institucija do turističkih agencija te obrazovnih ustanova kako bi ih kroz predavanja i panel diskusije potaknula na druženje, razmjenu iskustava i dakako kreiranje novih turističkih proizvoda. Još od 40. godina prošlog stoljeća, od kada je uspostavljena država Izrael, ta bliskoistočna zemlja bori se s nedostatkom vode, pa su se okrenuli drugim metodama kako bi dobro iskoristili ono malo vode koje imaju, a jedna od metoda je i navodnjavanje. Ove godine Izrael slavi 70 godina postojanja i od samih početaka borimo se s nedostatkom vode, jer nemamo dovoljnu količinu i morali smo uvijek pronalaziti inovativne načine kako bi je što bolje i kvalitetnije koristili. Sada imamo problem globalnog zatopljavanja i to nije problem samo Izraela, već cijeloga svijeta. Kako bi Izrael mogao biti uspješniji u korištenju vode, morao se koristiti navodnjavanjem jer je veći dio zemlje u pustinji. Zbog toga su se morali razviti istraživačke i znanstvene metode navodnjavanja. Vi u Hrvatskoj imate velike količine vode, ali ju ne koristite na pravi način. Na ovom seminaru prikazat ćemo vam neka od rješenja. Župan Blaženko Boban istaknuo je kako Splitsko-dalmatinska županija ima jako dobre odnose s državom Izraelom. U prvoj godini mandata Boban je s Izraelcima dogovorio 2 projekta.
centre izvrsnosti i sustave za navodnjavanje. Prvi cilj, znate da smo evo već izrealizirali, da sam ja bio u Izraelu, da smo njihovi najveći eminentni stručnjaci što se tiče izvrsnosti bili ovdje i da smo već to pokrenuli. Drugi cilj je taj navodnjavanje koji mi imamo 3 velika projekta i koja pripremamo. Prvi je Imotsko-Bekijsko polje, pripremamo Sinjsko polje i pripremamo prostor Vrgoračkog polja za navodnjavanje. Odmakli smo već u projektnoj dokumentaciji dosta što se tiče Imotsko-Bekijskog polja. Iako Izrael nema velike količine vode kao Hrvatska, ta država je jedna od vodećih zemalja svijeta u iskorištavanju vode pomoću sustava za navodnjavanje. Upravo na tom području Hrvatska može puno naučiti od Izraela. I to u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji ćemo morati pokrenuti uz zahvalu Bogu što imamo tako prirode, moramo im nešto od sebe dati da to na neki način iskoristimo u vrlo kvalitetne svrhe, a dragi prijatelji Izraela će nam biti pri pomoći i u stručnom smislu i u kadrovskom smislu, svemu onome što nam bude trebalo, jer naš odnos je uistinu do te razine i došao. Danas je u Kaštelanskoj srednjoj školi Braće Radić pušten u pogon sustav za navodnjavanje, a donator tog sustava upravo je Izrael. Zahvaljujem i veleposlanstvu države Izrael što će u popodnevnim satima jednoj našoj školi u Kaštelima pokloniti jedan sustav od navodnjavanja, neki cirka 250 do 300 metara kvadratnih, kao primjer najsuvremenije tehnologije. Ovaj seminar održao se u prostorijama Županijske komore Split, a direktorica Županijske komore Vesna Friedl istaknula je kako može doći do napretka jačanja veza između Splitsko-dalmatinske županije i Izraela. Izrael kao vanjsko-trgovinski partner naše županije tek je na 12. mjestu, ali je značajno što puno više izvozimo nego uvozimo i tu vidimo prostora za napredak. Izravnih investicija nema, dolasci turista nisu tako značajni, ali su u porastu i sve to vidimo kao mogućnost za buduću suradnju. Ono što mi kao županija imamo kao potencijal neiskorišten, proizvodnju hrane, bit će zanimljivo čuti kako jedna zemlja sa ograničenim resursima, primjenom agrotehnoloških rješenja, gotovo u potpunosti zadovoljava svoje potrebe. Dodatnu važnost ovom seminaru pridodaje i činjenica da je održana dan kada se u svijetu obilježava Dan vode. Bez vode život nije moguć, ali globalno zatopljenje uzrokuje sve više problema, pa tako i s vodom. Hrvatska ima jednu od najvećih svjetskih količina vode, no s novim metodama, poput ove koju Izrael koristi od sredine prošlog stoljeća, učinkovitost vode u Hrvatskoj znatno bi se povećala. Odbojkaški klub Mladost Ribola Kaštela prošle godine proslavio 70 godina rada. Ove godine dobili su nagradu grada Kaštela za iznimne uspjehe. Naime, već 6. godinu za redom su prvaci Hrvatske. Osim izvrsne prve postave, tu je mlađi naraštaj sportaša koji također postižu zavidne rezultate. Mislimo da se u Kaštelima dobro radi u muškoj odbojci i nadamo se i ove godine da ćemo biti sigurno u finalu i igramo već sutra prvu polufinalnu utakmicu sa Musom iz Osijeka, a da će nam opet tradicionalno doći Zagrebačka mladost u finalu i nadamo se još jednoj tituli, neko kaže 7 titula za 7 Kaštela. Financije su uvijek najvažnije. Ovaj klub sa dugom tradicijom zahtijeva određena sredstva koja će im pomoći u daljem uspješnom radu. Mi smo najdalje u Hrvatskoj, svi su klubovi gore bliže Zagrebu, tako da su to dosta veliki troškovi, morate osigurati sve uvjete ekipi, ali što se tiče financija, mi u odnosu na neke klubove u Hrvatskoj stojimo jako loše, ali eto, uspijemo to nekako vidjeti i postići rezultat zahvaljujući onakvim financijama koje imamo. Župan Splitsko-dalmatinski obećao je financijsku pomoć te istaknuo da županija i dalje nema toliko dobrih rezultata kada su kolektivni sportovi u pitanju. Splitsko-dalmatinska županija, budemo iskreni, u kolektivnim sportovima zadnje vrijeme kaska, bez obzira što mi volimo sebi tepati da jesmo najsportskiji i grad i županija, ali nažalost bazira se to na individualnom sportu, pojedini individualci, zahvaljujući svojoj obitelji, prijateljima, sponzorima, uspijevaju, ali u kolektivnim sportovima nismo na razini na koje jesmo zaslužili, na koje talente imamo, zato se iskreno nadam da će oni biti primjer i drugima i nadam se da ovaj njihov pozitivan primjer, u cijelosti pozitivan primjer i u obrazovanju i u sportu i na ophođenju i načinu života će biti primjer mladim ljudima. Prijem u županiji simbolična je kruna dugogodišnjih uspjeha koji ovaj klub niže. Duga tradicija i ljubav prema odbojci ključ je uspjeha.
Nadamo se da ćemo uspostaviti dugoročniju suradnju i mislim da smo stvarno našu županiju dobro predstavili u cijeloj našoj Hrvatskoj, ali rekao bi šire, jer godinama igramo Europu, zaista nas dosta prepoznaje u ovom dijelu Europe. Nažalost, zbog tih financijskih sredstava nemamo iskorak da napravimo, odnosno sredstva da napravimo taj veći iskorak u Europi, ali gledajte, mi smo osvojili 9 seniorskih trofeja u 6 godina. Mislim da je to raritet i da su sada to počeli prepoznavati i šire i nadam se da je nekako i pravi moment da napravimo još jedan taj veliki iskorak. Već sutra Kaštelan igraju sa Osijekom za prolaz u polufinale. Svi se nadaju pobjedi i naravno 7. tituli uzastopnih prvaka Hrvatske.